U ime Allaha milostivog samilosnog, hvaljen neka je Allah koji svome robu objavljuje knjigu i to ne iskrivljenu, nego ispravnu, da teškom kaznom koju će on dati opomene, a da vjernike koji čine dobra djela divnom nagradom obraduje, u kojoj će vječno boraviti, i da opomene one koji govore Allah je sebi uzeo sina. O tome oni ništa ne znaju, ani preci njihovi. Kako krupna riječ izlazi iz usta njihovi, oni ne govore drugo do neistinu. Pa zar ćeš ti za njima od tuge svisnuti, ako oni u govor ovaj neće da povjeruju? Sve što je na zemlji mi smo joj kao ukras stvorili da iskušamo ljude, ko će se od njih ljepše vladati, a mi ćemo nju i golom ledinom učiniti. Misliš li ti da su samo stanovnici pećine, čija su imena na ploči napisana, bili čudom među čudima našim? Kad se nekoliko momaka u pećini sklonilo pa reklo: Gospodaru naš, daj nam svoju milost i pruži nam u ovom našem postupku prisebnost. Mi smo ih u pećini tvrdo uspavali za dugo godina. Poslije smo ih probudili da bismo pokazali koja će od dvije skupine bolje ocijeniti koliko su vremena proboravili. Ispričat ćemo ti povijest njihovu onako kako je bilo. To su bili momci, vjerovali su u Gospodara svoga, a mi smo im ubjeđenje još više učvrstili. Osnažili smo bili njihova srca kad su se digli i rekli: Gospodar naš, Gospodar je nebesa i zemlje, mi se nećemo pored njega drugom Bogu klanjati, jer bismo tada ono što je daleko od istine govorili. Narod ovaj naš je mimo njega druge bogove prihvatio. Zašto jasan dokaz nije donio o tome da se treba njima klanjati? A ima li nepravednijeg od onoga koji o Allahu iznosi neistinu? Kad napustite njih i one kojima umjesto Allahu robuju, sklonite se u pećinu, Gospodar vaš će vas milošću svojom obasuti i za vas će ono što će vam korisno biti pripremiti. I ti si mogao vidjeti kako sunce, kada se rađa, obilazi pećinu s desne strane, a kada zalazi, zaobilazi je s lijeve strane, a oni su bili u sredini njezinoj. To je dokaz Allahove moći. Kome Allah ukaže na pravi put, on će pravim putem ići. Ako ga u zabludi ostavi, ti mu nećeš naći zaštitnika koji će ga na pravi put uputiti. I pomislio bi da su budni, ali oni su spavali. I mi smo ih prevrtali sad na desnu, sad na lijevu stranu, a pas njihov, opruženih prednjih šapa na ulazu je ležao. Da si ih vidio, od njih bi pobjegao i strah bi te uhvatio. I mi smo ih isto tako probudili da bi jedni i druge pitali. Koliko ste ovdje ostali? Upita jedan od njih. Ostali smo dan ili dio dana, odgovoriše. Gospodar vaš najbolje zna koliko ste ostali, rekoše. Pošaljite jednog od vas s ovim srebrenjacima vašim u grad, pa nek vidi u koga je najčistije jelo i neka vam od njega donese hrane i neka bude ljubazan i neka nikome ne govori ništa o vama, jer ako oni doznaju za vas, kamenovat će vas ili će vas na silu u svoju vjeru obratiti i tada nikada nećete ono što želite postići. I mi smo isto tako učinili da oni za njih saznaju, da bi se uvjerili da je istinito Allahovo obećanje i da u čas oživljenja nema nikakve sumnje, kada su se između sebe o njima raspravljali
i rekli: Sagradite na ulazu u nju ogradu, gospodar njihov najbolje zna ko su oni. A onda oni, do čijih se riječi najviše držalo, rekoše: Napravit ćemo na ulazu u nju bogomolju. Neki će reći: Bila su trojica, pas njihov je bio četvrti. A neki će govoriti: Bila su peterica, pas njihov je bio šesti, nagađajući ono što ne znaju, dok će neki reći: Bila su sedmerica, a pas njihov je bio osmi. Reci: Gospodaru mome je dobro poznat njihov broj, samo malo njih to zna. Zato ne raspravljaj o njima osim površno i ne pitaj o njima od njih nikoga. I nikako za bilo šta ne reci: Uradit ću to sigurno sutra, ne dodavši: Ako Bog da. A kada zaboraviš, sjeti se gospodara svoga i reci: Gospodar moj će me uputiti na ono što je bolje i korisnije od ovoga. A oni su ostali u pećini svojoj 309 godina. Reci: Allah najbolje zna koliko su ostali. Tajne nebesa i zemlje jedino on zna. Kako on sve vidi, kako on sve čuje. Oni nemaju drugog zaštitnika osim njega, a on ne uzima nikoga u odlukama svojim kao ortaka. Kazuj iz knjige gospodara svoga ono što ti se objavljuje, niko ne može izmijeniti riječi njegove, pa ni ti. Osim kod njega nećeš naći utočišta nikakva. Budi čvrsto uz one koji se gospodaru svome mole ujutru i navečer u želji da naklonost njegovu zasluže, i ne skidaj očiju svojih s njih iz želja za sjajem u životu na ovome svijetu, i ne slušaj onoga čije smo srce nehajnim prema nama ostavili, koji strast svoju slijedi i čiji su postupci daleko od razboritosti, i reci: Istina dolazi od gospodara vašeg, pa ko hoće, neka vjeruje, a ko hoće, neka ne vjeruje. Mi smo nevjernicima pripremili vatru, čiji će ih dim sa svih strana obuhvatiti. Ako zamole pomoć, pomoći će im se tekućinom poput rastopljene kovine koja će lica ispeći. Užasna li pića i grozna li boravišta. One koji budu vjerovali i dobra djela činili, mi doista nećemo dopustiti da propadne nagrada onome koji je dobra djela činio. Čekaju sigurno edenski vrtovi kroz koje će rijeke teći, u njima će se narukvicama od zlata kititi i u zelena odjela od dibe i kadife oblačiti, na divanima će u njima naslonjeni biti. Divne li nagrade i krasna li boravišta. I navedi im kao primjer 2 čovjeka. Jednom od njih smo 2 vrta lozom zasađena dali i palmama ih opasali, a između njih njive postavili. Oba vrta su davala svoj plod, ničega nije manjkalo, a kroz sredinu njihovu smo rijeku proveli. On je i drugog imetka imao. I reče drugu svome dok je s njim razgovarao: Od tebe sam bogatiji i jačeg sam roda. I uđe u vrt svoj, nezahvalan gospodaru svome na blagodatima, govoreći: Ne mislim da će ovaj ikada propasti i ne mislim da će ikada smak svijeta doći. A ako budem vraćen gospodaru svome, sigurno ću nešto bolje od ovoga naći. I reče mu drug njegov dok je s njim razgovarao: Zar ne vjeruješ u onoga koji te od zemlje stvorio, zatim od kapi sjemena i najzad te potpunim čovjekom učinio? Što se mene tiče, on, Allah, moj je gospodar
i ja gospodaru svome ne smatram ravnim nikoga. A zašto nisi kad si u vrt svoj ušao rekao, mašallah, moć je samo u Allaha. Ako vidiš da je u mene manje blaga i manje roda nego u tebe, pa gospodar moj može mi bolji vrt od tvoga dati, a na tvoj nepogodu s neba poslati, pa da osvane samo klizava ledina bez ičega, ili da mu voda u ponor ode, pa da je ne mogneš pronaći nikada. I propadoše plodovi njegovi. I on poče kršiti ruke svoje, žaleći za onim što je na njega utrošio. A loza se bijaše povaljala po podupiračima svojim i govoraše, kamo sreće da gospodaru svome nisam smatrao ravnim nikoga. I nije imao ko bi mu mogao pomoći osim Allaha, a sam sebi nije mogao pomoći. Tada može pomoći samo Allah, istiniti. On daje najbolju nagradu i čini da se sve na najbolji način okonča. Navedi im kao primjer da je život na ovome svijetu kao bilje koje i poslije natapanja vodom koju mi s neba spuštamo, ipak postane suho i vjetrovi ga raznesu. A Allah sve može. Bogatstvo i sinovi su ukras u životu na ovome svijetu, a dobra djela, koja vječno ostaju, bit će od gospodara tvoga bolje nagrađena i ono u što se čovjek može pouzdati. A na dan kada planine uklonimo i kad vidiš zemlju ogoljenu, a njih smo već sakupili, ni jednog nismo izostavili, pred gospodarom tvojim bit će oni u redove poredani. Došli ste nam onako kako smo vas prvi put stvorili, a tvrdili ste da vam nećemo vrijeme za oživljenje odrediti. I knjiga će biti postavljena i vidjet ćete griješnike prestravljene zbog onog što je u njoj. Teško nama, govorit će, kakva je ovo knjiga, ni mali ni veliki grijeh nije propustila, sve je nabrojala. I naći će upisano ono što su radili. Gospodar tvoj neće nikome nepravdu učiniti. A kad smo rekli melekima, poklonite se Ademu, svi su se poklonili osim Iblisa. On je bio jedan od džina i zato se ogriješio o zapovjed gospodara svoga. Pa zar ćete njega i porod njegov pored mene kao prijatelje prihvatiti kad su vam oni neprijatelji? Kako je šeitan loša zamjena nevjernicima. Ja nisam uzimao njih za svjedoke prilikom stvaranja nebesa i zemlje, kao ni stvaranja samih njih, i nisam uzimao one koji na krivi put upućuju za pomagače. A na dan kad on rekne, pozovite one za koje ste tvrdili da su mi ortaci, pa ih oni pozovu, neće im se odazvati i postavit ćemo između njih stradalište i griješnici će ugledati vatru i uvjerit će se da će u nju pasti i da im iz nje neće povratka biti. U ovom Kur'anu mi na razne načine objašnjavamo ljudima svakovrsne primjere, ali je čovjek više nego iko spreman raspravljati. A ljude, kada im dolazi uputa, odvraća od vjerovanja i od toga da od gospodara svoga mole oprosta samo to što očekuju sudbinu drevnih naroda ili što čekaju da ih snađe kazna na očigled svega svijeta. Mi šaljemo poslanike samo zato da donose radosne vijesti i da opominju, a nevjernice se raspravljaju služeći se neistinama da bi time opovrgli istinu i rugaju se dokazima mojim i mojim opomenama. I ima li nepravednijeg od onoga koji, kad se dokazima gospodara svoga opominje, za njih ne haje
i zaboravlja na posljedice onog što je učinio, mi na srca njihova pokrivače stavljamo da Kur'an ne shvate i gluhim ih činimo. Iako ih ti na pravi put pozoveš, oni kad su takvi nikada neće pravim putem poći. Gospodar tvoj mnogo prašta i neizmjerno je milostiv. Da ih on za ono što zaslužuju kažnjava, odmah bi ih na muke stavio, ali njih čeka određeni čas od koga neće naći utočišta. A ona sela i gradove smo razorili zato što stanovnici njihovi nisu vjerovali i za propast njihovu tačno vrijeme bismo odredili. A kada Musa reče momku svome, sve ću ići dok ne stignem do mjesta gdje se sastaju dva mora, ili ću dugo, dugo ići. I kad njih dvojica stigoše do mjesta na kome se ona sastaju, zaboraviše na ribu svoju, pa ona u more kliznu. A kada se udaljiše, Musa reče momku svome, daj nam užinu našu, jer smo se od ovog našeg putovanja umorili. Vidi, reče on, kad smo se kod one stijene svratili, ja sam zaboravio onu ribu. Sam šeitan je učinio da je zaboravim, da ti je ne spomenem. Mora da je ona skliznula u more. Baš čudnovato. To je ono što tražimo, reče Musa. I njih dvojica se vratiše putem kojim su bili došli. I nađoše jednog našeg groba kome smo milost našu darovali i onome što samo mi znamo naučili. Mogu li da te pratim, upita ga Musa, ali da me poučiš onome čemu si ti ispravno poučen. Ti sigurno nećeš moći sa mnom izdržati, reče onaj. A i kako bi izdržao ono o čemu ništa ne znaš? Vidjet ćeš da ću strpljiv biti ako Bog da, reče Musa, i da ti se neću ni u čemu protiviti. Ako ćeš me već pratiti, reče onaj, onda me ni o čemu ne pitaj dok ti ja o tome prvi ne kažem. I njih dvojica krenuše. I kad se u lađu ukrcaše, onaj je probuši. Zar je probuši da potopiš one koji na njoj plove? Učinio si doista nešto vrlo krupno. Ne rekoh li ja, reče onaj, da ti doista nećeš moći izdržati sa mnom? Ne karaj me što sam zaboravio, reče, i ne čini mi poteškoće u ovome poslu mome. I njih dvojica krenuše. I kad sretoše jednog dječaka, pa ga onaj ubi, Musa reče, što ubi dijete bezgriješno koje nije nikoga ubilo? Učinio si zaista nešto vrlo ružno. Ne rekoh li ja tebi, reče onaj, da ti doista nećeš moći izdržati sa mnom? Ako te i poslije ovoga za bilo šta upitam, reče, onda se nemoj sa mnom družiti. Eto sam ti se opravdao. I njih dvojica krenuše. I kad dođoše do jednog grada, zamoliše stanovnike njegove da ih nahrane, ali oni odbiše da ih ugoste. U gradu njih dvojica naiđoše na jedan zid koji tek što se nije srušio, pa ga onaj prezida i ispravi. Mogao si, reče Musa, uzeti za to nagradu. Sada se rastajemo ja i ti, reče onaj, pa da ti objasnim zbog čega se nisi mogao strpiti. Što se one lađe tiče, ona je vlasništvo siromaha koji rade na moru i ja sam je oštetio jer je iza njih bio jedan vladar koji je svaku ispravnu lađu otimao. Što se onoga dječaka tiče, roditelji njegovi su vjernici, pa smo se pobojali da ih on neće na nasilje i nevjerovanje navratiti, a mi želimo da im gospodar njihov umjesto njega da boljeg i čestitijeg od njega i milostivijeg. A što se onoga zida tiče,
On je dvojice dječaka siročadi iz grada, a pod njim je zakopano njihovo blago. Otac njihov je bio dobar čovjek i Gospodar tvoj želi iz milosti svoje da oni odrastu i izvade blago svoje. Sve to ja nisam uradio po svome rasuđivanju. Eto, to je objašnjenje za tvoje nestrpljenje. I pitaju te o Zulkarneinu. Reci, kazat ću vam o njemu neke vijesti. Mi smo mu dali vlast na zemlji i omogućili mu da izvrši ono što želi i on pođe. Kad stiže do mjesta gdje sunce zalazi, učini mu se kao da zalazi u jedan mutan izvor i nađe u blizini njegovo jedan narod. O Zulkarneine, reko smo mi, ili ćeš ih kazniti ili ćeš s njima lijepo postupiti. Onoga ko ostane mnogobožac, reče, kaznit ćemo, a poslije će se svome gospodaru vratiti, pa će ga i on teškom mukom mučiti. A onome ko bude vjerovao i dobra djela činio, nagrada najljepša i s njim ćemo blago postupiti. I on opet pođe. I kad stiže do mjesta gdje sunce izlazi, nađe da ono izlazi iznad jednog naroda kome mi nismo dali da se od njega bilo čime zakloni. I on postupi s njima isto onako kako je s onima prije postupio. I on pođe. Kad stiže između dvije planine, nađe ispred njih narod koji je jedva govor razumijevao. O Zulkarneine, rekoše oni, Jedžudž i Medžudž čine nered po zemlji, pa hoćeš li da između nas i njih zid podigneš, mi ćemo te nagraditi. Bolje je ono što mi je gospodar moj dao, reče on, nego samo vi pomozite meni što više možete i ja ću između vas i njih zid podići. Donesite mi velike komade gvožđa. I kad on izrav na dvije strane brda, reče, pušite, a kad ga usija, reče, donesite mi rastopljen mijed da ga zalijem. I tako oni nisu mogli ni da pređu, niti su ga mogli prokopati. Ovo je blagodat gospodara moga, reče on. A kada se prijetnja gospodara moga ispuni, on će ga sa zemljom sravniti, a prijetnja gospodara moga će se sigurno ispuniti. I mi ćemo tada učiniti da se jedni od njih kao talasi sudaraju s drugima. I puhnuće se u rog, pa ćemo ih sve sakupiti. I toga dana ćemo nevjernicima džehennem jasno pokazati, onima čije su oči bile koprenom zastrte, da o dokazima mojim razmisle, onima koji nisu htjeli ništa čuti. Zar nevjernici misle da pored mene mogu za bogove uzimati robove moje? Mi smo doista za prebivalište nevjernicima pripremili džehennem. Reci, hoćete li da vam kažem čija djela neće nikako priznata biti, čiji će trud u životu na ovome svijetu uzaludan biti, a koji će misliti da je dobro ono što rade? To su oni koji u dokaze gospodara svoga ne budu vjerovali i koji budu poricali da će pred njega izići. Zbog toga će trud njihov uzaludan biti i na sudnjem danu im nikakva značaja nećemo dati. Njima će kazna džehennem biti zato što su nevjernici bili i što su se dokazima mojim i poslanicima mojim rugali. Onima koji budu vjerovali i dobra djela činili, džennetske bašće će prebivalište biti, vječno će u njima boraviti i neće poželjeti
da ih nečim drugim zamijene. Reci, kad bi more bilo mastilo da se ispišu riječi Gospodara moga, more bi presahlo, ali ne i riječi Gospodara moga, pa i kad bismo se pomogli još jednim sličnim. Reci, ja sam čovjek kao i vi, meni se objavljuje da je vaš Bog jedan Bog. Ko žudi da od Gospodara svoga bude lijepo primljen, neka čini dobra djela i neka klanjajući se Gospodaru svome, njemu nikoga ne pridružuje. Allah govori istinu.